ovim putem također želim da poselamim Viber grupu Snaga džamata koja radi jedan dobar humanitarni i bratski posao prije svega. Jako puno daju od sebe, naravno najviše iz privatnog budžeta kako bi olakšali život ljudima na adresama na kojima se pojavljuju. Evo danas ovdje u također ovoj ratnoj Igmanskoj džami gdje smo bili na džumi gdje Hatib bio Muderiz, podijelili su danas evo ovdje čak i ovih patriotskih stotinu maski koje nažalost moramo da nosimo u narednom periodu tokom pandemije. Ja im se zahvaljujem naravno ovim putem, šaljem veliki salam svim članovima te grupe i pozivam ih čak i na saradnju ako Bog da, znači Antidejton pokret uvijek otvoren za dobre priče, za dobra djela kako na humanitarnom tako i na patriotskom nivou, tako da bujno svaka čast, hvala vam još jednom i sve najbolje u daljem radu. Salam aleikum.